sad da sjednem roman da napišem. Toliko sam se toga nagledala i naslušala. Hoće neće, kako da se ne umiješam. Za pravu ljubav idem i u vatru. Najbolje drugarice, a ne pričaju. Rješenje se nudilo na tacni. Obećavam, i u buduće ću biti dio vaših priča. Gorčih ili slađih, kako vam drago. I miris, i okus. Grand Kafa.